Upoznajte Krešu i Juraja, profesionalne vozače. Krešo u subotu ima dogovoren prijevoz 5 putnika iz Zagreba u Zadar, ali prijatelj ga u posljednji tren poziva na ludi rođendanski parti, također u subotu. Krešo ne želi izgubiti planirani prihod, ali ni propustiti parti. S druge strane, Juraj ima nešto drugačiji problem. Juraj također u subotu ima dogovoren prijevoz putnika, ali iz Zadra u Zagreb i htio bi izbjeći prazan povrat u Zadar. Srećom za obojicu, tu je platforma Vozi. Na platformi Vozi, Krešo može oglasiti prodaju svoje vožnje iz Zagreba u Zadar, a Juraj tu vožnju može kupiti. Korist za obojicu je očita, zar ne? Krešo ne mora propustiti prijateljev rođendan, a svejedno će zaraditi kao da je vozio. A Juraj će odvesti svoje putnike u Zagreb i umjesto prazne povratne vožnje prevesti Krešinih 5 putnika do Zadra i dodatno zaraditi. Vozi omogućuje pretraživanje vožnji po datumu, polazištu i odredištu, kao i oglašavanje i prodaju dogovorene vožnje. Vožnje se mogu prodati minimalno po cijeni troška vožnje u oba smjera, a za putnike cijena ostaje ista. Platforma je dostupna samo licenciranim vozačima, prijevoznicima i agencijama, a korisnici nakon svake vožnje mogu ocijeniti jedan drugoga. I ti možeš izbjeći prazan povrat i zaraditi dvostruko, ili zaraditi, a da uopće ne voziš. Besplatno se registriraj i vozi po svom.